organizaciji javne ustanove Nacionalni park Krka održana je javna tribina pod nazivom Nacionalni park Krka – sinergija zaštite prirodne i kulturne baštine i turizma u funkciji razvoja destinacije. Cilj tribine bio je ukazati na koji način što bolje postići sinergiju sa lokalnim stanovništvom i svim drugim dionicima koji su uključeni u razvoj srednjeg i gornjeg Nacionalnog parka Krka. Tribina je održana u okviru projekta Nepoznata Krka, skrivena blaga gornjeg i srednjeg toka rijeke Krke. Projekt Nepoznata Krka ukupne vrijednosti 80 milijuna kuna, znači negdje nešto više od 11 milijuna eura, je evo skoro pri kraju, a s njim smo pokušali postići ekonomski razvoj, kako sam već spomenula, srednjeg i sjevernog dijela Nacionalnog parka Krka. S tim projektom smo uredili naš ekokampus Krka u Kuljanima, koji je sada u stvari najbolja polazišna točka za obilazak našeg parka, a također u ekokampusu sada naši posjetitelji mogu upoznati na još bolji način našu bogatu floru i faunu, ali i bogatu kulturno-povijesnu baštinu. Pa primjerice mogu obići arheološku zbirku, laboratorij prirode, hram prirode, ali isto tako prvi put u povijesti Nacionalni park Krka pruža i smještaj našim posjetiteljima s naglaskom na studente i školarce i znanstvenu zajednicu. Nacionalni park kao ustanova i Krka kao jedna prepoznatljiva turistička destinacija koja već godinama gradi svoju prepoznatljivost je jedan od osnovnih, možda dva, tri najvažnija atraktanta koji privlače ljude u ovu županiju. A onako uloga ovog projekta je naravno jačanje i razvoj jednog šireg područja, ali ono što se u Krki u smislu turizma uvijek najviše već godinama događa, to je u stvari ta koncentracija na jednom vrlo malom prostoru, otprilike 0,5% teritorija koja apsorbira većinu gostiju. Cilj ovog koji većine drugih projekata je da u stvari da određeno turistički razvoj i ostalom ostatku Krka, odnosno ovom srednjem i gornjem toku, ne možda na način da se replicira ono što postoji na Slavenskom buku, jer to nije u skladu sa ciljevima općenito nekakvim smjerom kretanja i strategijom hrvatskog turizma, ali da privuče one goste koji imaju interes za outdoor aktivnosti, za nekakve našu gastronomiju, za naše vinarstvo, za sve ono što ova zajednica, ovaj prostor mogu pružiti. Uz uređenje ekokampusa Krka, projektom je obuhvaćena i realizacija brojnih drugih sadržaja. Ujedno sa našim projektom uredili smo i mnoge poučno-pješačke staze, ali smo i nabavili potrebnu opremu za spašavanje. Surađivali smo sa Hrvatskom gorskom službom spašavanja, zatim smo izdali i knjige, te smo nabavili dva električna broda, te uveli povijesne brodske rute od Roškog slapa prema Visovcu i Lozovcu, te smo također proveli niz radionica kako bi na što bolji način valorizirali ovaj kraj. Otvara se mogućnost realiziranja i novih ruta jer je planinarski turizam vrlo perspektivan, a na gornjem toku Krke uz ekokampus i pješačke staze kroz izvornu prirodu može u potpunosti zaživjeti. Radim tu i zanimljive arheološke visinske poslove obavljam. Za njih imamo tu dakle Nečven, Trošen, Ključicu i neke zanimljive lokalitete gdje mogu svoja znanja i vještine primijeniti. Ali nekakav cilj mi je u stvari voditi zanimljive ture na gornji tok Krke, da nekako pokušam rasteretiti taj dolje centralni Skradinski buk, uvijek svi o tome pričamo, tako da evo imamo u pripremi neke zanimljive vođene turističke ture. Što ćete se moći vidjeti? Pa za početak arheološki lokaliteti, to mi je nekako najzanimljivije, Burnum, Nečven, Trošenj. Malo ćemo razraditi u suradnji sa Nacionalnim parkom Krke te neke zanimljive interpretacijske ture sa turističkim vodičima. Znači to će biti manje grupe.
koliko Nacionalni park Krka znači za Šibensko-kninsku županiju, ali i cijelu Hrvatsku kad je turizam u pitanju, suvišno je govoriti, stoga ne čudi kako se javila potreba za jednim ovakvim projektom koji bi potaknuo turistički razvoj ruralnih područja ove županije koja itekako ima što za ponuditi. Mi smo sad nekako zaleđa Šibensko-kninske županije, to je u stvari prostor koji se vremenski sad nalazi u fazi u kojoj se primorje nalazilo 50-ih, 60-ih, 70-ih godina. Dakle, to je početak razvoja turizma i u tom smislu to treba i gledati. Treba gledati na način da se dobri primjeri iskoriste, a ono što se pokazalo u smislu nekih dijelova naše obale prevelike izgrađenosti, da se od toga zaštitimo, no to je jedan puno širi problem, puno šira rasprava kojom se ne može baviti samo sfera turizma, već su glavni alati planiranja u segmentu prostorno-planske dokumentacije koje treba pametno koristiti ovaj prostor za budući razvoj kako bi lokalni ljudi imali šta više razvoja. A jedan od ovih primjera upravo je ovo mjesto gdje se nalazimo, eko kampus Krka u Puljanima, koji je usmjeren na jedan specifičan oblik posjećivanja, znači s dva segmenta. S jedne strane privlačiše neke nove ljude koji su dominantno zainteresirani za istraživački rad i za edukacijski dio, a s druge strane dvije posjetiteljske zbirke arheološke prirodoslovne koje postoje u ovom centru već sada su jedan značajan atraktant ljudima koji dođu odluče provesti svoj odmor u unutrašnjem dijelu Šibensko-kninske županije. S obzirom da je naše dalmatinsko zaleđe nažalost zapostavljeno i gospodarski i demografski siromašno, pokušali smo valorizirati ovo prekrasno područje i na taj način pripomoći cijeloj našoj lokalnoj zajednici. Naravno, treba uvijek voditi računa kako razvoj ne smije ugrožavati prirodne resurse. Tu jednu od vodećih uloga ima cirkularna ekonomija bez koje održivi razvoj turizma nije moguć. Turizam je općenito veliki potrošač prirodnih resursa i energije i ako mi nastavimo ovako se razvijati ovaj masovni turizam, dogodit će nam se to da zapravo nećemo imati što ostaviti budućim generacijama. Znači, smisao je da mi turizam dalje razvijamo na održivi način, kružnim poslovanjem, da otpad praktički ne postoji ili da on bude što manji i da se što manje troši energija. S mrežom pješačkih i biciklističkih staza uz izvornu prirodu i bogatu kulturnu baštinu, gornji tok Krke pruža odličnu podlogu za outdoor aktivnosti. A Eko kampus Krka prvi je klin koji je zabijen upravo da pogura razvoj turizma u ovom dijelu Šibensko-kninske županije.